Bilo je tu dosta projekata, ali ono što je sigurno najvažnije na području zdravstva, to je završetak i opremanje naše bjelovarske bolnice. Evo, zahvaljujući sredstvima vlade, oni su i preuzeli 200 milijuna tadašnjih kuna kredita, 70 milijuna kuna potrebno za opremiti bolnicu. Dakle, mi evo danas imamo bjelovarsku bolnicu koja se po svojoj opremi je u rangu KBC-ova i sigurno je to jedan dobar potez i svakako evo još jednom zahvale vladi na tome i na taj način se i podignula kvaliteta zdravstvene zaštite na području naše županije, a isto tako tu su mnogobrojna ulaganja što u domove zdravlja, što u školstvo, tako da radi se po svim temama, a sve ono u cilju poboljšanja uvjeta za stanovanje naših građana. Isto tako jedan bitan projekt koji će svakako unaprijediti razvoj naše županije, dovršetak brze ceste do Bjelovara i zatim njen nastavak prema Virovitici, jer mi smo županija koja do sad nije imala ni metra brze ceste, tako da će ovo svakako dati jedan zamašnjak našem gospodarstvu, našem razvoju, a samim time i stvoriti što bolje uvjete za život našim građanima. Najveća prepreka je bila da smo mi županiju naslijedili sa 40% ukupne zaduženosti. Moram vas podsjetiti da je zakonski dopušteno 20%. Ono što me svakako veseli je da našim jednim racionalnim, pametnim upravljanjem našim županijskim proračunom danas to iznosi oko 10%. Tako da smo mi naslijedili projekte u koje se ulazilo bez osiguranih sredstava i to su svakako bili najveći izazovi kako zatvoriti tu financijsku konstrukciju, ali kažem, mi smo to uspjeli, tako da smo evo dovršili i jednu dvoranu u Velikoj Pisanici koja je započeta prije 10-ak godina i sad smo uspjeli završiti da djeca mogu normalno obavljati sve one potrebe koje trebaju tamo obavljati. Isto tako evo krenulo se i u završetak dvorane u Hercegovcu, isto preko 10 godina je ona zjapila nedovršena, koristila se za sve i svašta, samo ne za to da djeca unutra imaju i tjelesni i da je mogu koristiti svi ostali. Isto tako evo i završetak glazbene škole u Bjelovaru koji se krenulo bez osiguranih sredstava i to smo evo uspjeli financijski zatvoriti. Dakle, to su oni izazovi koji su nas dočekali, ali na kraju krajeva mi smo to obećali da ćemo riješiti, mi smo to riješili. Kažem, ukupna zaduženost je oko 10%, sada sa 40 smo pali, tako da je to poprilično sada dobro, ali sigurno da se ne predajemo, ali kako ćemo mi financijski jačati, tako su svakako i iz godine u godinu ova naša izdavanja i za poljoprivredu, za gospodarstvo, evo kako ćemo evo i sad i HGSS-u, iz godine u godinu sve više i više, tako da evo, na dobrom putu smo oporavka. Na području županije je stabilna politička situacija, tu je Hrvatska demokratska zajednica kao stožerna, kao najjača stranka i tu zajedno sa svojim koalicijskim partnerima što na razini općina, gradova, županija mi jako dobro funkcioniramo i zajednički realiziramo ove sve stvari koje sam malo prije nabrojao, tako da je jedna stabilna vlast u županiji, u našim gradovima i mislim da će tako u budućnosti biti dalje. Pa svakako jedan onaj projekt koji mi je najbitniji, da tako sad kažem, je izgradnja školsko-sportske dvorane gimnazije Bjelovar zajedno sa podzemnom garažom. Isto tako evo gledamo na kako proširiti dom za starije u Bjelovaru jer postoje velike potrebe naših starijih osoba za smještaj. Isto tako sportsko-rekreacijski centar Kukavica koji godinama je zjapio, da tako kažem, i prazan i nije se godinama ulagalo. Gledamo koje izvore financiranja naći kako bi to sve obnovili. A isto tako evo, moram i reći, naš i najveći projekt to u ovoj godini bude bila revitalizacija Daruvarskih toplica. Mi smo iz nacionalnog plana oporavka i otpornosti dobili 13 milijuna eura gdje ćemo i proširiti smještajne kapacitete, gdje će ti smještajni kapaciteti preći sa 3 na 4 zvjezdice, gdje će se proširiti i bazeni, urediti bazeni i to je svakako jedan dobar potez što gospodarski, što po pitanju turizma u našoj županiji.